se predsjedavajući. Poštovane kolegice i kolege, svi ste u petak popodne oko 5 dobili tjedni raspored za ovaj tjedan. U tom tjednom rasporedu vidjeli ste da imamo gotovo 20 točaka, između ostalog izmjene Ustava, Zakon o radu, Zakon o trgovini, takozvane kapitalce. Znači, prijedloge zakona koji se tiču apsolutno svakog građanina ove zemlje i koji su krucijalni za neka njihova egzistencijalna životna pitanja. Kao i za pitanja njihovog sudjelovanja u političkom životu zemlje, pa i to tako važna pitanja gdje su građani zakonodavci ili su ustavotvorci. E pa na dan kada ćemo raspravljati na koji način će građani sudjelovati u referendumskom procesu pomoću kojeg su oni zakonodavac, odnosno ustavotvorac, HDZ je stavio između ostalog još 3 dodatna zakona da se taj dan raspravljaju. Zašto naš raspored za ovaj tjedan izgleda tako kako izgleda? Pa on izgleda tako zato da bi rasprave o prijedlozima, i to ovim krucijalnih zakona i Ustava, bile besmislene. Jer je to cilj čitavog procesa. Obesmisliti čitavu parlamentarnu proceduru. Jer da ima imalo poštovanja prema parlamentu kao stvarnom zakonodavcu, mi ne bi u petak u 5 popodne dobivali tjedni raspored ovakav kakav smo dobili ovaj petak. A pri tome znamo da svako malo HDZ daje stanke. Svako malo imamo stanke, ne one ustavne koje su propisane, nego je ovo malo u 11. mjesecu, pa malo u 4. mjesecu, pa malo u 6. mjesecu. A onda, kada treba raspraviti krucijalne stvari, onda se one natrpaju u jedan tjedan. E, zašto je tome tako? Zato što je Hrvatska, i to ponavljamo bezbroj puta ovdje i ja i svi kolege iz opozicije, oteta država. I kako se država otima? Otima se tako da se obesmisli sve druge grane vlasti osim izvršne vlasti. I to je ono što ovdje imamo zapravo na dnevnom redu. Zakone ne stvara Sabor. Stvara ih izvršna vlast, donosi ih u parlament, najčešće u hitnu proceduru, brzo se izglasa i prođe ispod radara. To je zakonodavni proces koji mi imamo u Hrvatskoj. Slično je sa dijelovima pravosudne vlasti. Također možemo reći da su dijelovi i pravosudne vlasti oteti. Činjenica da imamo otetu državu u kojoj parlament nema nikakvu ulogu je i to da HDZ ni o jednom pitanju, bitnom pitanju, nije uspio postići konsenzus u ovom parlamentu. Niti se trudio postići konsenzus. Sjetimo se pitanja COVID-a i regulacije COVID-a. Cijela opozicija je tražila da se propisi u vezi COVID-a kojima se krše ili ograničavaju ljudska prava donose po članku 17 Ustava dvotrećinskom većinom. HDZ je to odbio, Ustavni sud mu je blagoslovio. Zašto? Jer HDZ ne može, ne želi ili nije sposoban stvarati konsenzus u parlamentu. Prošli tjedan smo imali pitanje treninga obučavanja ukrajinskih vojnika. Šta smo dobili? Dobili smo gotov prijedlog ovdje u kojem smo trebali raspravljati i onda, ups, nema dvotrećinske većine. Pa onda, navrat na nos, premijer u petak, nakon rasprave koju smo imali u parlamentu, najavljuje da će obavljati konzultacije. Nakon što je rasprava završila. Zašto? Zato što nije niti pokušao graditi konsenzus oko tog pitanja jer je rekao da je to za njega win-win. Jer mu je sve jedno. Hoće li biti treninga ukrajinskih vojnika ili neće, njemu je ovo pitanje samo pitanje dnevno političkih bodova koje on može zabijati sa pozicije izvršne vlasti parlamentu i ništa drugo. Treća stvar, ustavne promjene o kojima ćemo raspravljati ovaj tjedan. Opozicija, posebno progresivna, jasno je rekla koji su njeni uvjeti. U pogledu samog sadržaja referendumske izmjene Ustava, dobili smo nešto malo bolje rješenje, ali još uvijek ne dovoljno dobra. Međutim, pitanje koje smo otvorili, a to je pitanje pristupa pobačaju za sve žene u Republici Hrvatskoj, nije uvršteno u pregovore i nije stavljeno na stol jer zapravo
HDZ-u ne treba konsenzus. Njima je win-win jer oni su državu oteli, pa kakav god ustav da je i kakvi god zakoni da jesu. Hvala. Idemo sada dalje.